Srdačan pozdrav svima. Dobrodošli na predstavljanje nove sezone ciklusa klasične glazbe dvorane Lisinski, Lisinski subotom i Lisinski da kamera. S nama su danas ravnateljica koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog Nina Čalopek, pročelnica Gradskog ureda za kulturu, međugradsku i međunarodnu suradnju i civilno društvo Emina Višnić, saksofonist Tomislav Žužak, gitarist Pedro Ribeiro Rodriguez, pijanistica Martina Filjak i direktorica marketinga i korporativnih komunikacija Croatia osiguranja Maja Weber. Dobar dan i vama još jednom. Za početak zamolit ćemo ravnateljicu dvorane da nas upozna s izvođačima i programima koji nas očekuju u sezoni 2026. i 2027. Hvala Sonja. Hvala i svima vama na početku što ste evo danas ovo toplo jutro na početku, kažu, udarnog vala koji nas očekuje temperaturnog, odlučili provesti s nama u dvorani Lisinski na konferenciji za medije, odnosno predstavljanju, kako je Sonja rekla, dijela programa i koncerata i ciklusa dvorane Lisinski, a koji se odnosi na koncerte i programe klasične glazbe. Eto, to nekako zapravo pokazuje kad se moramo odlučiti jednu tiskovnu konferenciju u dvorani Lisinski usmjeriti samo prema jednom dijelu programa, koliko puno i raznovrsno dvorana Lisinski radi. I naravno odmah mogu reći da možete očekivati i nove tiskovne konferencije koje ćemo onda usmjeriti pak prema svim onim drugim glazbama u ponudi dvorane Lisinski. Sljedeće koncertne sezone jako mi je drago da ulazimo u jednu obljetničku priču, ne samo jednu, zapravo dvije. Jedna se naravno naslanja na naš ciklus Lisinski subotom koji je nastao sezone 81. 82. Tako da evo ove godine, ove sezone slavimo njegovu 45. izdanje. Također, nekako kad se gleda malo u povijest ciklusa Lisinski subotom, može se zapravo zaključiti da se on vrlo brzo profilirao i da se vrlo brzo etablirao kao ciklus, kao ponuda grada Zagreba i svojim sadržajem i svojim mjestom na kulturnoj sceni. On je već u svojoj trećoj sezoni doveo u dvoranu Lisinski najsjajnije međunarodne zvijezde. Do tada nekako su koncerte ciklusa činila gostovanja, odnosno nastupi domaćih klasičnih glazbenika, ali evo već u trećoj sezoni su se domaćim glazbenicima pridružili i oni međunarodni. Jednako tako, evo već 89. godine i grad Zagreb prepoznao značaj ovoga ciklusa i dodijelio mu nagradu grada Zagreba koja će se evo za koji dan, zapravo na dan grada Zagreba 31. svibnja ponovno dodijeliti. I moram reći, evo zgodne li koincidencije, da je to upravo i rođendan Vatroslava Lisinskog. Eto tako, 89. godine grad Zagreb prepoznaje važnost ovoga ciklusa. Ono što je zanimljivo da je ciklus, evo dozvolit ćete mi još i tu povijesnu reminiscenciju, s obzirom da evo 45 godina nije malo. Ciklus je u početku imao svoja dva kraka koji su se nazivali inicijalima našega skladatelja čije ime nosi ova dvorana, V i L. Krak V je donosio koncerte ozbiljne glazbe, a L narodne glazbe. I to je tako bilo samo u prvoj sezoni ovoga ciklusa. Već u drugoj sezoni odlučili su se cijeli ciklus usmjeriti prema klasičnoj glazbi, tako da je pretplata V donosila dijela vokalno-instrumentalna i samo instrumentalna naravno, a L koncerte komorne glazbe i recitale. Kada kažem oni su se odlučili, tu naravno prije svega mislim na tadašnjeg ravnatelja dvorane Ivu Vuljevića i na producenta Branka Molana koji je i ovaj ciklus osmislio. Ono što je tome ciklusu, osim sjajnih naravno koncerata koje i dalje donosimo u njemu u dvorani Lisinski i još uvijek vrlo važne pozicije za grad Zagreb i za njegovu kulturnu ponudu jednako i tada i sada, je i njegov
mogli bismo reći, malo pomaknuti format koji osim koncerata je tada donosio i zabavan program nakon samih koncerata, ali i ove famozne razgovore s umjetnicima zbog kojih i dan danas naša publika, naši pretplatnici, a njih je evo u prošloj sezoni bilo oko 1200, još uvijek dolaze u dvoranu Lisinski. Razgovori s umjetnicima koji donose onda nakon koncerata jedan novi uvid u interpretaciju, u živote samih glazbenika i u njihov odnos prema interpretaciji, prema repertoaru, ali i prema tome što im znači sam dolazak u dvoranu Lisinski. Kroz sve ove sezone zaista su različiti profili intelektualaca vodili evo te razgovore. Ja sam izdvojila neke, to su među prvima bili Nenad Turkalj, Mladen Raukar, zatim Ksenija Detoni, Josip Klima, Zlatko Mađar, Sanda Miladinov Langerholz, Boslika Perić-Kempf, Vlatka Kolarović, Mladen Tarbuk, Sanja Drakulić, Marija Barbieri, Tamara Dagen. Kažem, to su samo neki. A danas su to većinom muzikolozi, glazbeni publicisti, glazbenici koji su pomno birani i ne samo za vođenje razgovora, već i za pisanje onih programskih knjižica, odnosno tekstova koji prati svaki od naših koncerata, a koji oplemenjuju zapravo i donose sve one važne informacije za praćenje jednog koncerta klasične glazbe. Ove koncertne sezone zadržali smo se na, mogli bismo reći, sretnoj brojci 13 koncerata koji, kao što sam rekla, donose i dalje ono najvažnije za ciklus Lisinski subotom, a to je prije svega kvaliteta glazbenog repertoara i njegove interpretacije i najsjajnije zvijezde, međunarodne zvijezde klasične glazbe danas. Lisinski subotom ciklus otvorit će se sa našom stalnom suradnjom, to je suradnja sa Simfonijskim orkestrom Hrvatske radiotelevizije, kojim će i ovaj put ravnati njihov šef dirigent Pascal Roffet, a pridružit će im se jedna takva zvijezda klasične glazbe, a to je francuski violončelist Gauthier Capuçon. Zatim, evo, spomenut ću samo neke, stavit ću naglaske samo na neke i koncerte i samo na neke od gostujućih umjetnika. Lisinski subotom će ponovno ugostiti to ću sigurno moći tako reći, najboljeg trenutno harfista na svijetu, to je Xavier de Mestre, zatim pijanista Nikolaja Luganskog sa recitalom. Hvala, Sonja. Ono što mi je jako drago, evo i u ovom povijesnom kratkom uvodu u ciklus Lisinski subotom sam rekla kako u 3. sezoni je ova pozornica otvorila vrata, odnosno bila spremna, ajmo to tako reći, primiti međunarodne glazbenike i upravo te 3. sezone su na toj pozornici nastupili bečki simfoničari koji su evo i dan danas još uvijek nama jako dragi gosti i to iz jednog razloga, a to je što i zagrebačka publika zaista vrlo rado prima i vrlo rado ima čuti. Tako da će i u nadolazećoj sezoni koju predstavljamo ponovno nastupiti bečki simfoničari, ovaj puta sa dirigentom Petrom Popelkom i pijanistom Maom Fujitom, japanskim pijanistom koji je zaista prepoznat po svojem tehničkom virtuozitetu i to u smjeru bečke klasike, prije svega Mozarta, Schuberta i upravo s jednim takvim programom dolazi i u Zagreb sa bečkim simfoničarima. Naravno, tu su i veliki, sjajni orkestri, Orkestar Nacionalne akademije Santa Cecilia koji dolazi sa svojim šefom dirigentom Danielom Hardingom, velikom zvijezdom dirigentskom, a sa svojim šefom dirigentom dolazi i ORF orkestar, znači orkestar Austrijskog radija, sa šefom dirigentom Markusom Pošnerom koji, evo, prisjetit ćete se, je bio u ciklusu Lisinski subotom prije, čini mi se, 2 sezone, tada sa orkestrom Talijanske Švicarske. Kao solist će im se pridružiti sjajni Nemanja Radulović, srpski violinist.
A ciklus će se završiti sa koncertom komornog orkestra kojeg je još 50. godina osnovao slavni Sir Neville Mariner, a danas ga vodi također slavni Joshua Bell. To je orkestar Academy of St. Martin in the Fields. U Zagreb će doći pak sa američko-njemačkim violinistom Augustinom Hadelihom, koji je na listi njihovih stalnih gostujućih umjetnika i u Zagrebu će nastupiti i kao umjetnički voditelj ovoga orkestra, ali i kao violinist. Ono što nam je svakako važno u ciklusu Lisinski subotom je i uklopiti u program koncerte koji će u naš fokus staviti i sjajne, prekrasne orgulje dvorane Lisinski, naš zaštitni znak. Tako je i u ovoj sezoni. Ponovno će nam se u dvorani pridružiti Wayne Marshall, koji je također nastupio prije koju godinu u ciklusu Lisinskim subotom, ali kao solist uz Slovensku filharmoniju. Evo, ove sezone smo također zbog sjajnog prijema zagrebačke publike, slušajući zaista ono što naša publika traži, ono što naša publika voli, odlučili smo ga ponovno pozvati, ovaj put kao solista, odnosno sa recitalom, sa orguljskim recitalom. Također, važno je za ovaj ciklus od samih početaka njegovoga postojanja kontinuirano održavati suradnju, odnosno pružiti pozornicu velike dvorane i najmlađima. To su simfonijski orkestar i zbor, naravno i solisti, sve skupa studenti Muzičke akademije Sveučilišta u Zagrebu, s kojim dvorana Lisinski, pa i kroz ovaj ciklus, surađuje već više od 40 godina. Također ću vas podsjetiti da smo prije koju sezonu imali i izložbu koja je upravo bila posvećena 40. obljetnici suradnje ove dvije važne ustanove, Muzičke akademije Sveučilišta u Zagrebu i koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog. I za kraj nešto važno, a to je da nam je osim međunarodnih zvijezda, naravno i osim najmlađih, ovih koji će tek postati zvijezde, jako važno pružiti ovu dvoranu hrvatskim glazbenicima, hrvatskim umjetnicima koji su ostavili svojim djelovanjem pečat ne samo na zagrebačku scenu nego generalno i koji svake sezone na neki način ih je potrebno naglasiti, naravno najčešće su to neke obljetnice. Tako smo već u ciklusu Lisinski subotom imali i koncert zagrebačkih solista i Hrvatskog baroknog ansambla, a evo ove godine će, ajmo reći, gostujući hrvatski ansambl biti Cantus ansambl koji slavi svoju 25. obljetnicu, ansambl koji je u potpunosti profiliran za izvođenje nove glazbe i koji tako očekujemo, tako smo dogovarali. Iako je komorni ansambl, će u dvorani Lisinski nastupiti i u svojem najvećem sastavu. Kad to kažem, onda tu mislimo da će se zapravo ovim trenutnim članovima ansambla pridružiti i svi oni raniji, znači svi oni koji su sa ansamblom svirali 25 godina. Bit će to jedno uzbudljivo svjedočanstvo vremena, a osim članovima ansambla pridružit će im se naravno i solisti. To su Radovan Vlatković, Ivana Srbljan i klavirski duo LP duo kojeg čine Sonja Lončar i Andrija Pavlović u izvedbi suvremenih hrvatskih i međunarodnih skladatelja. Hvala vam. Možda samo da spomenemo, jer također je na ponos ciklusu Lisinski subotom jedan prošlosezonski koncert Muzičke akademije Glazba francuskih dvorova je dobitnik diplome Milka Trnina, tako da nam je evo izuzetno drago da ih je ciklus imao u svojem krilu. Sad predlažem da pogledamo evo 2,5 minute jednog videa, jedne najave našeg ciklusa.
Dragi prijatelji Lisinskog, pred nama je još jedna sjajna sezona. Legendarni ciklus Lisinski subotom već 45 godina na našu veliku pozornicu dovodi najveće zvijezde svjetske glazbene scene. A ciklus Lisinski da kamera sinonim je za vrhunsko komorno muziciranje i nesvakidašnje prilike umjetničkog doživljaja. Zato pretplata Lisinskog nikad nije samo ulaznica. Ona je način življenja, iščekivanja, susret, prilika i posveta, doživljaj. Jer glazba nije samo zvuk, ona nas vraća onome najboljem u nama. Lisinski je institucija glazbene kulture u Hrvatskoj, tako da uvijek i pruža raznoliki sadržaj, pa uvijek pronađemo nešto što nam se svidi ovoga. Tako da ima različitih ideja, različitih stvari zbog kojih volimo doći u Lisinski. Svakako trebaju uzeti pretplatu, nije to samo za stare ljude, repertoar je širok, solisti, ja volim recimo klaviriste, stvarno bude mladih. Bila je jedna klaviristica Japanka, mislim da je bila, i bila je savršena. Mislim da ima za svakoga ponešto, tu se organiziraju i koncerti za djecu i baletne predstave, nema samo klasična muzika ili bilo kakva druga muzika, tako da mislim da svatko može pronaći nešto za sebe u čemu uživa i što voli. Ne propuštam, jer svaku subotu to su najskuplji abonoman, jer to su stranci, orkestri, komorni, solisti, ovo ono, i to se ne propušta, to je bilo šteta. To je već postao jedan ritual. Imamo društvo, imamo svoja stalna mjesta i onda brinemo jedni o drugima ako netko nije došao. Nismo se ranije poznavali, nego smo se u Lisinskom našli, jedna ekipa, i sjajno je to dolaziti. U vremenu koje prebrzo prolazi, koncert ostaje zauvijek u srcu. Hvala što ste dio naše priče. Vidimo se u Lisinskom. Čuli smo što pretplatnici misle o ciklusu Lisinski subotom, a vidjeli smo naravno i kadrove iz jednog drugog ciklusa. Jako nam je drago što evo i ove sezone Lisinski da kamera zapravo nastavlja Soul Stars ekipama, rekla bih, odnosno ansamblima, pa ću evo zamoliti da vi još malo i o tome nešto kažete. Da, evo naš novi ciklus, mladi ciklus, naspram ovih 45 godina, te tri zvuče skromno, međutim mislim da smo prešli ovu toddlers fazu i da ulazimo u neke zrelije godine. Jako mi je drago da evo, to treće izdanje ponovno radimo sa našim rezidentnim ansamblima. To su Papandopulo kvartet, trio Elohio i ansambl bez imena. Ali sa istaknutim glazbenicama Martinom Filjak, Monikom Leskovar, Dunjom Bontek i Marijom Andrejaš, jedan klavirski kvartet. U startu smo zapravo izabrali, odnosno razgovarali, oni su našli nas, mi smo našli njih i na kraju nas je našla i publika. To pokazuje zaista i potrebu za komornim muziciranjem u gradu Zagrebu, ali i izvrsnost samih koncerata i tu neku dobitnu formulu koju smo postigli, a ona je bila da kroz jedan komorni ciklus sa 3 različita ansambla pokušamo prikazati tu cijelu lepezu i različitih zvukova i stilova i formi i evo vrsta glazbenih u komornom glazbenom muziciranju, u komornom svijetu glazbe i svaki koncert je rasprodan, uvijek se traži ulaznica više. Izrazito mi je drago da je tome tako i nadam se da će tako biti naravno i u sljedećoj sezoni. Prije nego prepustimo riječ našim umjetnicima, jako nam je drago što je s nama gospođa Mina Višnić, što grad prepoznaje, cijeni i podržava sve programe Dvorane Lisinski, tako da bismo i vas zamolili za koju riječ. Hvala vam. Na početku doista
Srdačan pozdrav svima, kolegice, kolege novinare, novinarki. Lijepo je vidjeti da postoji interes za kulturu grada Zagreba, za glazbenu kulturu, za klasičnu glazbu. Veliko je zadovoljstvo danas biti u ovoj ulozi, da vas mogu sve skupa pozdraviti iz Lisinskog i čestitati vam na još jednoj fantastičnoj sezoni koju ste pripremili za sve naše zainteresirane sugrađane. I jako je lijepo vidjeti ova svjedočanstva koje smo vidjeli na videu i poziv koji dolazi od onih kojim je taj program namijenjen. Nama ne morate vjerovati da je fakat dobro, ali ovima koje ste vidjeli možete vjerovati da se doista radi o vrhunskim programima, a jako mi je zapelo za uho i ona gospođa koja je rekla da su baš u dvorani Lisinski za vrijeme tih programa evo stekli i neke nove prijatelje. Znači to ne vrijedi samo za mlade kad idu van, nego i za one možda malo starije. Doista velike obljetnice pred nama, odnosno u ovoj godini, 45 godina Lisinski subodom, 55 godina MIC-a, muzičkog informativnog centra, velike stvari, ali jedna mala, velika obljetnica Lisinski Dekamera, što smo sad zadnje čuli, nam govori da dvorana Lisinski ne živi od stare slave, od svoje povijesti, nego da zadržava svoju tradiciju, ali isto tako inovira i tu je s nama u skladu s vremenom. Lijepo je biti u gradu Zagrebu, gradu koji ima ovoliku vrijednost kakva je koncertna dvorana Vatroslav Lisinski. Ona je kuća naše Zagrebačke filharmonije, ona je kuća brojnih drugih simfoničara, HRT-a, brojnih drugih manjih sastava, da ih sad ne pobrajam, ravnateljica Čalopek je neka od njih spomenula, međutim ona je prije svega kuća svih ljudi koji ovdje rado dolaze na programe. I kao što smo čuli, Lisinski klasika nije samo za one starije, što često bude predrasuda, nego se ravnateljica Čalopek i cijeli tim Lisinskog doista potrudio da otvori ovu kuću brojnim mladima, brojnoj djeci, a i svim onim mamama. Može? Radi. Dakle, svim onima koji ta djeca dovedu u Lisinski, na njih isto tako ne trebamo zaboraviti. Ja moram reći, vi pričate o muzici, ja ću morati o parama. Bez ulaganja grada Zagreba koje smo samo u posljednje 3 godine utrostručili, dakle 3 puta više ulažemo u program, to je oko 400.000 eura godišnje. Bez tog novca i svega onog drugog, ova pretplata bi koštala puno više, procjene 4 do 5 puta više. Svaka ulaznica bila bi priuštiva samo onima koji imaju jako dobra primanja. Cilj je naše kulturne politike kojeg doista pokušavamo ostvariti iz dana u dan, da kultura bude dostupna i priuštiva svima. Zato u gradu Zagrebu ne plaćamo jako skupe ulaznice za opere i vrhunske koncerte klasične glazbe, bez obzira što mi te koncerte plaćamo po istim onim cijenama koji ih plaćaju naši, recimo, evropske kolege, i baš zato ulažemo tolika sredstva i u naše kulturne ustanove i nezavisne organizacije, ne znam, poput spomenutih solista i tako dalje, kako bi svima ono što gradska kultura nudi, a nudi doista jako puno, bila dostupna i priuštiva i kako bismo maknuli što je moguće više barijera. Na kraju još jednom velika zahvala ravnateljici Čalopek, cijelom timu Lisinskog. Čestitam vam još jednom, a vas sve pozivam, dođite u Lisinski jer svi ovdje dolaze. Hvala vam. Već smo dakle spomenuli 3 predstavnika trio ansambala koji nastupaju u ciklusu Lisinski da kamera. Zamolit ćemo člana Papandopulo kvarteta Tomislava Žužaka da nas uputi u koncerte kvarteta koji su ove sezone konceptualno osmišljeni kao katalog zvuka, a donose i čak 3 praizvedbe i zanimljive goste. Dobar dan svima. Da, katalog zvuka je, mislim, nametnuo kao nekakav zajednički naslov ovih programa, jer mi se učinilo kad smo zajedničkim snagama to formirali, da nas je ipak neka pritajena potka tu ili nit vodila, a krenuli smo u formiranju programa najprije u želji da pozovemo nego naše ponajbolje soliste, umjetnike u goste,
vokalna strana saksofona je nešto što mene osobno, a i moje kolege fascinira i nadahnjuje, tako da već prošle godine smo sa mezzosopranisticom Monikom Cerovčec, sopranisticom zapravo točnije, premda je ova njezina uloga bila u nešto baršunastijoj teksturi izvodeći Bjelinskog prošle godine. To nam je nekako se učinilo kao pravac kojim želimo krenuti, ići dalje i naš dragi prijatelj i kolega Krešimir Stražanac pristao nam je biti gostom na tom koncertnom programu, a na istom koncertu će nam novu glazbu pisati Petar Obradović. To djelo još nije dovršeno, ono će biti gotovo kroz mjesec, dva. I zapravo nas posebno veseli što kvartet saksofona tom prilikom neće biti neka puka pratnja, nego će to zaista biti kvintet za pjevača i saksofone i nestrpljivo čekamo krajnji rezultat. Ako bude potrebno, možda ćemo to tek dopuniti naknadno nekom točkom sa Krešimirovog bogatog kataloga njegovih pjesama, ali o tom potom, to kad nam krene jesen ćemo možda dodati nešto u programu, ali ovo je definitivno fiksno, imat ćemo novo djelo i vjerujem da će biti važno u danjem građenju repertoara za saksofone i uvjeren sam da će biti izvedba krasna. U sljedećem programu koji nudimo nazvali smo ga Boje. Jel me možete i dalje čuti? Osjećam neku promjenu u boji moga glasa. Htio sam nazvati Emocije, ali to je malo bilo pretenciozno i onda kad se osjećate blue, onda razumijete. Ali boje su zapravo tu u ulozi emocija, jer imamo drama queen Sande Majurec, imamo simfonijske varijacije za glasovir gdje nam je gost naš kolega Ivan Batoš koji je to djelo i priredio za saksofone. Nekako nam je taj program pokazao zaista puno raspoloženja i bit će puno različitih raspoloženja iz samih saksofona plus dakle klavirski zvuk. Rijetko izvodimo zapravo obrade orkestralne glazbe, onda kad ih dobro potrefimo, onda to se pokaže dobrim rezultatom poput Rapsodije u plavom. Ali ne radimo to rijetko, tako da evo, ovo je jedna od rijetkih prigoda kad nam je Frankova glazba uspjelo je prebaciti u saksofonski medij i to ćemo rado predstaviti zagrebačkoj publici. I u trećem koncertu koji govori o oblicima, tu je naš dragi Ludwig van Beethoven sa njegovim prvim gudačkim kvartetom kojeg smo već testirali. Odlično je se uklopio u saksofonski zvuk. Jedan naš dragi prijatelj i kolega nam je rekao da bismo trebali nastaviti, ali mi se nekako držimo ovog provjerenog programa koji je gotovo do pred fazu snimanja doveden, tako da već je zreo da ga predstavimo u ovom našem elitnom prostoru za zagrebačku publiku. I tu je novo djelo na programu Šimuna Matišića, koje također nestrpljivo očekujemo. Poznavajući njegov dosadašnji opus u njegove raznolikosti i svježini, možemo se nadati samo onom najboljem izazovu koji mi u kvartetu saksofona volimo imati, ritmova i boja, oblika, tekstura, svega. Vidjet ćemo šta će prevladati. Hoće li zaista oblici ili možda teksture? Ili emocije? Evo, toliko o našem saksofonskom programu. Spomenuli ste najmlađe, ne mogu ne spomenuti još jednom, znam da sam o tome govorio prošle godine i to je prvo o čemu razmišljam kad dobijem poziv na presicu. Moram pohvaliti i zahvaliti se zapravo svim roditeljima koji dovode djecu. Onaj dan kad je bila zagrebačka publika mlada, a po mnogim događajima diljem grada, sad raspršena, nama su došli gosti iz Karlovca, iz Duge Rese,
Izdaleka, dakle, barem što se njih tiče. Oni su odvojili vrijeme ali njihova radoznalost, oduševljenje i pažnja s kojom prate ja mislim da su od naših triju grupa saksofonski programi zaista možda najzahtjevniji po složenosti jezika. Vjerujem da se ne upličem u analizu, ali treba to moći slušati. I dječica to prate sa velikim zanimanjem, koncentracijom. Prihvaćam i tumačenje naše publike da je naša izvedba vjerojatno tome pridonosi i po formi ne pretjerujemo po formatu koncerta sa trajanjem, ali zaista izazovne programe za slušanje oni slušaju sa velikim sa predanošću. I uvijek dolaze nova djeca, vraćaju se stara i to nam je najveća nagrada, jer to nam je prvi uvid i nekako opipljiviji da publika ima svoj podmladak i da možemo biti zadovoljni u tom pogledu. Evo, ako smijem, već kad sam se primila mikrofona, samo da dam kratko objašnjenje za oni koji ne znaju, a to je da ciklus Lisinski da kamera ima i svoju varijantu za djecu, odnosno za obitelji, koja je u matinejskim terminima i koja je zapravo nastala upravo na inicijativu samih glazbenika iz ne ansambla Papandopulo, već trija Elohio. Međutim, su se već u prvom izdanju ovoga koncertnog ciklusa toj inicijativi pridružili momci iz kvarteta Papandopulo, ali i zagrebački solisti, a ono što posebno veseli je da će se u ovoj nadolazećoj koncertnoj sezoni istome ciklusu koji se zove Učimo o glazbi uz, pa onda ime ansambla, pridružiti i klavirski kvartet, evo, sa Martinom Filjak i Monikom Leskovom Dunjom i Marijom Andrejaš. Hvala. Skoknimo sad do trija Elohio. Vi većinom svoje koncerte posvećujete obljetnicama skladatelja, uz to što će nova sezona, o tom ćemo vjerujem čuti više, biti u znaku 200. godišnjice smrti Beethovena. Voljeli bismo da nam Pedro Ribeiro Rodriguez kaže nešto više o njihovim koncertima, gostima, programima koje su pripremili. Hvala vama, pozdrav svima. Ove godine smo se pridružili zapravo slavlje koje se događa u Lisinskom. Papandopulu ima ove godine 120 godina godišnjice, 120. godišnjica rođenja i 35 godina smrti. Tako da smo se pridružili tom eventu i htjeli smo isto slaviti 200. godine godišnjice smrti Beethovena. To ćemo u drugom koncertu. Ali ja mislim da toliko smo razmišljali u prijašnjim sezonama o tim obljetnicima, jer skladatelje stvarno treba slaviti, da smo zapravo ove godine i slučajno stavili obljetničari na programu. Mozartu će biti ove godine 270 godina rođenje, pa iako Mozarta treba svaka godina slaviti, mislim da se isplati i ta 270 godina. Granados isto ima 110 godina smrti. A Granados će nam biti jako poseban u ovoj sezoni, zato što gitarist Petričeko je odlučio, on ima uvijek dobre ideje, i odlučio napraviti ciklus unutar ciklusa. Tako da ćemo kroz 3 koncerta izvesti 12 plesova, španjolskih plesova Enriquea Granadosa. 4 po redu ćemo izvesti i 4 na svakom koncertu. Vidjet ćemo kako to zvuči na gitari, ali preporučam da dođete.
Osim obljetnice, imat ćemo gosti. Ne možemo svirati Papandopulu samo sa 3 gitare. Nije izvorno napisao ništa za gitarski trio, iako je profesor Petrinjak jako se trudio da piše za 3 gitare, ali on odlučio napisati nešto drugo za zagrebački gitarski trio. Kao što vjerojatno znate, zagrebački gitarski trio je znao svirati i nastupati kao sa 2 gitare i kontrabas, jer profesor Petrinjak je odličan kontrabasist. Pa Papandopulo je tako i napisao 3 sonata za 2 gitare i kontrabas. A kako niko od nas ne svira kontrabas još uvijek, odlučili smo pozvati jedan, ja bih rekao, najperspektivnog kontrabasist u današnjice. To jest Dominik Wagner, austrijski jako mlad kontrabasist, ja mislim da on ima 23 godine, ako se ne varam, i već je dobio sve natjecanje važne natjecanje za kontrabas i ARED natjecanja u Njemačkoj, dobio nagrade na Euroviziji za mlade, tako i drugačije on pristupa kontrabasu, više kao solist. On želi dovesti kontrabas na neki drugi nivo, ne kao samo jedan instrument u orkestri ili u komornom muziciranju, ali možete recimo na YouTube pogledati kako svira arpeggione sonata od Schuberta, što je zapravo nisam mogao prije zamisliti da to može zvučiti tako na kontrabasu, pa jako se veselim da dođe svirat s nama i što je pristao svirat Papandopulo, jako mu se sviđa ta sonata. Osim Papandopulo će svirati i skladbu Shades of Blue od Johna Dewarta i po toj skladbi smo dali ime koncertu. Na tom koncertu prvom će biti isto zagrebačka premijera skladbe Šimona Čarlije Botica. Izvest ćemo, pravu premijeru će biti sad na Osoru, ali čim se vratimo sa ljeta ćemo to odsvirati u Zagrebu, jer jako je talentiran skladatelj i zaslužuje biti u Lisinskom. Drugi koncert će biti Pastoralna sonata i posvećen je Beethovenu. Iako on nije ništa pisao za gitaru, živio je u razdoblju gdje je gitara imala svoj vrhunac. U Beču se to zvalo gitarmanija ili gitarmanije. I apsolutno svi ljudi su imali gitaru doma i su htjeli svirati gitaru, je bilo jako u trendu. Ja mislim da to trajalo jako malo, ali na primjer Anton Diabelli, koje znate po varijacijama, zapravo je bio dobar gitarist i poznat je skladatelj za gitaru i napisao jedan od prvih gitarskih trija. Tako da ćemo izvesti i trio od Diabellija, nastavit ćemo sa Granadosom i još jedna premijera, ovaj put prava premijera od skladatelja Ivana Josipa Skendera, koji paralelno sa ovom trijom koji piše za ovaj koncert, još uvijek piše, isto piše koncerto za 3 gitara i orkestar. Tako da mislim da on želi biti i vjerojatno hoće skladatelj u Hrvatskoj koji je najviše pisao za gitarski trio. Zadnji koncert se zove Danza Trista Melankolika i to će nam biti jako poseban koncert.
Naime, prije jedno 5-6 godina smo imali čast svirati na festivalu sa čelisticom Anjom Lečner. Jel se tako kaže? Lechner. Ona, ako ne znate, je legendarna čelistica koja ima jako puno i nagrade i nije zbog nagrade što je legendarna, nego istražuje zvuk violončela i nove načine sviranja. Tako da jako puno istražuje u novim tehnikama, tako da je specijalistica i za suvremenu glazbu i jako dobra u improvizaciji, pa često svira sa jazz muzičarima. S njom smo bili u festivalu i gitarist Pablo Marquez, koji možda vi ne znate to, ali on mi je bio jedan od 3 idola kad sam imao 8 godina, imao sam plakat i sad imat ću priliku svirati s njim. I tada smo se dogovorili, oni su zapravo nas pitali, a zašto ne bi svirali zajedno jednom skladbu od Sofije Gubajdulina, Ravvedimento, koja je napisana za violončelo i 4 gitare. I mi smo, vjerojatno smo bili nakon nekog koncerta jako opušteni i smo rekli, naravno da. I sad su ponovno pitali preko medijama i mi smo rekli, a sad imamo prilika to izvesti, pa smo ih pozvali za ovaj koncert i to isto nije izvedena skladba u Hrvatskoj, iako je rijetka u svijetu. Tako da Sofija Gubajdulina i još jedan, jako mi uzbuđuje ovo, tako da zato ovako priđe. Znači, Felix Gazul isto je bio u Zagrebu par puta na nekom gitarskom festivalu. Genijalna osoba, fantastičan gitarist i skladatelj. A on što on radi je stvarno nevjerojatno i posebno u svijetu. On je iz Katalonija, svira i klasičnu glazbu, ali svira flamenko. Ali stvarno dobar flamenkist, predaje flamenko na fakultetu u Barceloni. I glazba koja stvar je nešto najposebnije koje sam ikad čuo i trio isto. Tako da on nam je poslao skladbu koja isto nije izvedena, osim on zna se snimat sam 3 gitare i to stavi na CD, ali nije izvedeno baš na koncertima jer je jako teško. I to je posebni jezik. Suvremena glazba, ali ima baš flamenko zvuk i tehnika. Ne kao falja ili granados. Ne zvuči španjolski, zvuči baš flamenko. I tako da se jako veselim da ćemo to svirati. Završit ćemo sa Dvoržakom, to je naš evergreen. A za razliku od ovog, od toga što je kvartet Papandopulo rekao, nama nije ništa zapravo staro. I sve će biti jako uzbudljivo i jako... Svaki koncert će biti ovak tanka granica. Da. Evo, jako sam puno pričao i to je sezona. Da. Evo, mene mikrofon ne može proći da ja nešto ne kažem. Hvala Pedru, hvala i Tomislavu na svemu što su rekli. Sad naravno s uzbuđenjem čekamo šta će Martina reći. A naravno da sa još većim uzbuđenjem čekamo i nove koncerte u novoj sezoni. Međutim, moram nadodati da je nama u dvorani Lisinski zaista jako stalo da se upravo naši ansambli osjećaju jako opušteno, ne samo ovdje na konferenciji za medije, već i na našoj pozornici, ali i u ovom pripremnom dijelu same sezone. U interesu nam je svima, naravno, da ansambli imaju potpunu slobodu stvaranja repertoara za svoju publiku, odnosno
da damo mogućnost našim ansamblima da istražuju neke nove mogućnosti, da se ne držimo zaista samo ovog čvrstog njihovog formalnog sastava, jer kao što vidite cijeli ciklus obiluje sa gostujućim umjetnicima, koji dolaze iz inozemstva, što nije samo prilika za njihovo zajedničko muziciranje, već i za upoznavanje zapravo, i to je ona neka dodatna vrijednost ovome ciklusu. I jednako tako izrazito nam je važno da se repertoar, bez obzira što očito ima toliko puno skladatelja da svake godine bi mogli od samo obljetnica složiti program ovoga ciklusa, ali bez obzira na to da se i sam repertoar, odnosno ova lektirna dijela, mogla bih tako reći, i nadopune sa novim skladama, i to prije svega hrvatskih skladatelja, tako da i Dvorana Lisinski nastoji upravo raditi i u tome smjeru, na angažmanu hrvatskih skladateljica i skladatelja da doprinesu evo i za ove sastave. Hvala. Dakle, kvartet dama koje danas predstavlja Martina Filjak, zamolit ćemo ju naravno da nam kaže nešto i o njihovom programu ove sezone. Da vidimo da li će ovaj mikrofon imati milosti prema meni. Za sad joj ima. Hvala svima na tako lijepim izlaganjima. Nastaviti će se uz veliku zahvalu ravnateljici što nas je nazvala zrelim u trećoj sezoni i uz malu obranu toga da će ja uvijek biti jedan toddler ili da će jedan dio mene uvijek biti taj toddler koji želi izaći na binu, igrati se na bini s drugom djecom. I ove godine smo imali priliku pozvati jako puno druge djece u jako kreativnim programima i to je veliko zadovoljstvo. U malo ozbiljnijoj noti, naravno hvala što si nam pružila platformu, što imamo tu platformu i mogućnost i istraživati nove stvari i baviti se tradicionalnom repertoarom koji je ipak jedan vrlo klasični klavirski kvartet. Zaista sam uživala u izlaganjima kolega, saksofonista i gitarista i mislim da je zapravo sjajno da postoji i jedna vrsta vrlo prijateljskog sučeljavanja i koegzistiranja toliko različitih žanrova u istom ciklusu i da to zapravo pruža priliku da svako od nas cijeni ono što ima i što može dati. Malo ću pojasniti tu misao jer sam ju imala upravo dok sam slušala kolege. Mislim da postoji nešto zaista interesantno i uzbudljivo i intenzivno u izvođenju nove glazbe ili u izvođenju novih obrada koje možda već postoje, a neke od njih još ne postoje, pa će se tu svirati prvi put. Postoji taj dio apsolutnog uzbuđenja gdje još možda niste sigurni kako će nešto zvučati, ne znate koji će biti finalni rezultat, radite naravno jako i nadate se najboljem, ali zapravo imate taj jedan moment na kraju, a s druge strane blagoslov u tome da je publika tome vrlo otvorena. Mi imamo drugi privilegij i drugi problem. Bavimo se tradicionalnom repertoarom. Znamo kako zvuči. U tom smislu ga je možda u jednom segmentu lakše sastaviti, jer točno imamo ideju o trajanju, o tome kako će zvučati, ali i publika ima ideju o tome kako zvuči. I sad to može biti jedan dio izazova, jedan dio naravno opterećenja da mi u tom izvođenju vrlo, vrlo klasičnih skladbi ponovno moramo doseći neki vlastiti visoki nivo izvođenja za svaki koncert. Ove smo se sezone, odnosno iduće sezone, dok smo se 2 sezone držali vrlo, vrlo klasičnog repertoara i prošli neka od najvažnijih dijela te vrste literature koja je uključivao i kvintet Šostakovića, kvintet Dvoržaka i kvintet Pastrva od Šuberta. Iduću smo se sezonu odlučili malo poigrati, barem u prva 2 koncerta. U prvom koncertu ćemo se poigrati sa 4-godišnje doba Astora Piazzole. Između ostaloga koncert smo nazvali It Takes 4 to Tango, jer nas je očito više nego 2, a pridružit će nam se i sjajni kolega saksofonist Gordan Tudor. Tu ćemo uspjeti doživjeti jednu ne svakitašnju, ali vrlo, vrlo zabavnu verziju Piazzolinog, zapravo već na neki način kultnog dijela. Drugi koncert smo
Naravno da ide uz obljetnicu, 200. obljetnicu smrti Ludviga Beethovena, nazvali smo ga Ludvig. Jako smo dugo razmišljali o tom programu, da li ići na tradicionalni klavirski kvartet koji smo zapravo već međutim izvodili. Beethoven ih ima, ja mislim 18 ako se ne varam, ali smo se odlučili uz Schubertov gudački trio i uz jedno također vrlo nesvakitačnje djelo koje se zove The Cloud Trio od finske skladateljice Kaje Saariaho. Odlučili smo se za izvedbu vrlo monumentalnog, vrlo simfonijskog, a opet skladanog isključivo za komornu uporabu, to je Beethovenov septet. Možda nije loše obzirom da vidim kolega da se bavi klavirskim kvartetima. Naše. Eto, mi se bavimo pak Beethovenovim septetom na kojem ćemo imati divne goste, sjajnog klarinetista Davora Rebu, sjajnu fagotisticu, inače članicu Zagrebačke filharmonije, Evu Fritz i divnog hornista Boštjana Lipovšika. Treći koncert smo u tom smislu jednostavno nazvali Povratak korijenima iz dva razloga. Jedan, zato što to jest zapravo povratak našem originalnom sastavu s kojim smo i počeli, a to je klasični klavirski kvartet. Povratak je korijenima također zato što ćemo izvesti jedno rijetko izvođeno djelo hrvatskog skladatelja prekrasno, to je klavirski kvartet Božidara Kunca. I uz to ćemo izvesti jedan klavirski kvartet Johannesa Brahmsa koji u ovom ciklusu još nismo izveli, a to je drugi klavirski kvartet u A-duru. Evo, to je od mog djeteta danas. Hvala puno. Spomenimo dakle još jednom, kao što je ravnateljica rekla, jako nam je drago što će se ove sezone dakle i kvartet dama pridružiti ovim matinejskim koncertima u sklopu kojih su uvijek i glazbene radionice za djecu. Mnogi od danas predstavljenih programa ne bi bili mogući da strast i ljubav prema kulturi i umjetnosti s nama ne dijele ustanove i korporacije. Zato nam je jako drago što je danas s nama Maja Weber iz Croatia osiguranja, generalnog pokrovitelja dvorane Lisinski. Hvala vam lijepo, Sonja, ali ja ne znam jesam li se u životu osjećala tako besmisleno govoriti nakon ovih divnih sadržaja, sad s nekim sponzorskim sadržajem, pa ću ja biti zbilja iznimno kratka. Iskoristit ću priliku da prije svega čestitam ravnateljici Čalopek na divnom vođenju dvorane, krasnoj suradnji i senzacionalnim sadržajima kojima smo svjedočili zadnjih godina, ali evo vidimo ih i u najavi. Gospođi Višnjić isto tako čestitam na misiji koja se ostvaruje da vrhunska kultura ostane priuštiva gradu Zagrebu i puno šire od toga. I evo, mi smo i ostaćemo podrška u toj misiji i zbilja, evo, čestitke i zahvale umjetnicima. Ja sam sa velikim zanimanjem slušala sve što kažete i još više jedva čekam ovo što nam slijedi. Velika je privilegija biti s vama, podržati vas i evo, nadam se da će to potrajati još dugi niz godina. Hvala vam puno. Hvala i vama. Još samo par informacija, dakle, kao što je i ravnateljica na početku rekla, sljedeće sezone očekuje nas puno i dosadašnjih, ali i novih projekata i festivala i ciklusa koje ne bismo danas otkrivali, bit će prilike za to, ali svakako ne zaboravite tih 200 godina obljetnice smrti Beethovena i dosta programa koji će biti i tome posvećeni, ali sigurno će biti prilike i o tome još više pričati. Ovako sad pred kraj, samo da dakle podsjetim, danas započinje prodaja pretplata za cikluse Lisinski subotom i Lisinski da kamera, kao i za Lisinski plus koji objedinjuje oba ciklusa. Lisinski da kamera, vidjeli ste krasnih troje predstavnika, i ove sezone ima mogućnost dakle pretplate na svih 9 koncerata ili 5 koncerata po izboru ili 3 koncerta jednog ansambla. Sve to možete pronaći u deplijanima koji su pred vama, jednako tako i na Lisinski HR, kao i programi o kojima smo danas razgovarali su dostupni tamo. Ako nema pitanja, rekla bih da nema. Pozivam vas još na druženje i zahvaljujem svim našim današnjim govornicima. Hvala svima vama što ste došli, što pratite programe dvorane Lisinski. Pratite nas i dalje, neizmjerno smo zahvalni na tome. A do sljedeće sezone koja će biti stvarno sjajna, sve vas lijepo pozdravljam i svako dobro želim.